Prema imenima klubova i rangu natjecanja u kojem se natječu, Marsonia je bila favorit, što je i opravdala, te je uvjerljivo osvojila prvo mjesto. Ekipa trenera Roberta Špehara je prvo u polufinalu s 5-0 nadigrala branitelja naslova Požegu u utakmici u kojoj je Bundavica postigao 2 gola, dok su po jedan dali Sivrić, Garić i Martić. U finalu je Marsonia protivnik bio Željezničar, koji je pobjeđen s 5-1. Pa dobro, ovo su turniri, drugi tjedan priprema je završio, dečki naporno rade, teško se radilo. Naravno, zahvalio bih se stvarno domaćinu na odlično organiziranom turniru i svim protivnicima s kojima smo igrali. Naravno da imamo i veću širinu u ovoj fazi priprema, svi teško treniraju, imamo veću širinu i naravno da ta razlika u kvaliteti onda i dođe u rezultatskom smislu do izražaja. Mi znamo da imamo još 3 tjedna za raditi. U finalu je protiv Željezničara Marsonia u 9. minuti preko Bundavice na dodavanje Sivrića došla u vodstvo od 1-0. Bila je očita razlika u kvaliteti između ove dvije ekipe, te je bilo pitanje kada će trećoligaš postići i drugi pogodak. Dogodilo se to u 40. minuti, kada je Rosandić nakon proigravanja Đereka udvostručio prednost Marsonia na 2-0. U nastavku je Špehar u igru uveo Gudelja, koji je u 54. minuti nakon lijepe asistencije Bundavice povećao na 3-0. Isti igrač zabio je nakon solo prodora 10 minuta kasnije. Nakon toga Marsonia je malo popustila, a Željezničar je smanjio na 4-1 nakon što je mladi Mihelc pred svojim golom neoprezno igrao rukom. Siguran izvođač kaznenog udarca za smanjenje rezultata bio je Mateo Škorić. Do kraja utakmice Gudelj se u 81. minuti po treći puta upisao među strijelce za konačnih Marsonia Željezničar 5-1. Pa dobro, najprije bih čestitao svoje ekipi, stvarno smo odigrali ova dva turnira na jako dobrom nivou. Bili su to dobri protivnici na prvom turniru, iako su nam počele pripreme, noge su teške. Ne pripremao se mi za turnire već za sezonu kad krene, ali svakako lijep podatak kad se čuje da smo zabili po 5 golova po utakmici i tako. To je dobar znak za sezonu, da su nam gol geteri u formi i ima jako puno strijelaca, tako da to nas raduje. Pa sigurno se vidi da su oni rang više, ali dobro, ovo s pripremi utakmice možda i rezultat nije toliko bitan, noge su još uvijek teške, radimo naporno, ali evo, čestito Marsoni na zasluženom osobnom nastavu i zasluženoj pobjedi. Možda smo na kraju mogli malo to i ublažiti, ovi dečki mlađi neki što su ušli su dobro reagirali, ali evo, na kraju ostalo 5-1, ružno zvuči, ali šta je tu je. Za treće mjesto je Amater sa 6-3 svladao Požegu, nakon što su gosti u prvom poluvremenu 2 puta prvo preko Janote, a onda i preko Vučetića imali vodstvo, koje je domaćin golovima Katušića i Stepića poravnavao na 1-1, a onda i na 2-2, koliko se otišlo na poluvrijeme. U nastavku je Barić postigao 2 gola, a po 1 Juričić i još jednom Katušić za velikih 6-2, da bi Kahanek na kraju postavio konačnih 6-3 u korist Amatera protiv Požege. Pa je nova i mlada, ali ovaj rezultat može i zavarat. Ovo je pripremni turnir gdje mi ne znamo, oni su imali jako utakmicu s Marsonijom, ne znamo koliko se tamo potrošili, dobro mi smo sa Željom, ali eto, oni su pojeli dva puta su vodili, mi smo se uspjeli vratiti i početkom drugog polovremena smo napravili mali iskorak, zabili te neke golove, oni su pali, što mi zapravo napravili smo rezultat. Iako pred nama je jako puno rada i ovoj prvoj županijskoj lizi i mislim da nam je trenutno ovdje i mjesto nakon ovih odlazaka ovih dečki. Pa točno, mi smo prije 7 dana počeli s pripremama, okupili smo danas u, nama najvažniji strijelci, danas se prvi put pojavili i Kahanek i Golić, tako da malo nam je prerano došla jučer utakmica sa Marsonijom koja je bila zahtjevna, prezahtjevna, pa danas drugo poluvrijeme je bilo, vidjeli ste kak je to bilo, da je to teško, ali početak je priprema, nije to ništa, igrali su svi ovi juniorčeki za koje mislimo da bi nam mogli poslužiti u sljedećoj sezoni. Tako je Amater uspješno organizirao drugi memorijalni turnir Martin Arbanas, koji bi sljedeće godine prema najavi organizatora trebao biti jači i bolji, dolaskom najmanje težoligaških, a možda i drugoligaških klubova.